Lijepi pozdrav svima. U ovoj lekciji pojasnit ćemo kako primijeniti Pitagorin poučak na pravokutni trokut, u kojem su čak dvije stranice nepoznate, ali s tim da te dvije stranice povezuje isto slovo. Evo ovdje vidimo da je nepoznata kateta čija je duljina x i druga kateta duljine 2x, dakle povezuje ih isto slovo x. A treća stranica, to jest hipotenuza, nam je poznata, 3 korijena iz 5. Dakle, zadatak nam je odrediti nepoznate stranice. U ovakvom zadatku krenut ćemo od osnovne jednakosti Pitagorinog poučka, dakle od one jednakosti c na kvadrat jednako je a na kvadrat plus b na kvadrat. Dakle, ako u ovom zadatku pokušamo krenuti sa x je jednako pa dugački korijen iz nečega, onda ispod korijena će nam se pojaviti ovaj 2x na kvadrat i nećemo se tog x-a moći tu riješiti. Dakle, to nas neće dovesti do rješenja, već krenimo od ove osnovne jednakosti. Budući da ovdje nemamo oznake c, a i b, ovu ću jednakost staviti u zagradu, a sad idemo tu istu jednakost zapisati u ovim oznakama koje tu imamo. Dakle, jednakost počinje sa c na kvadrat, a to je hipotenuza na kvadrat. Ovdje pravi kut nam je ovdje, nasuprot tome je hipotenuza, dakle 3 korijena iz 5, na kvadrat. Mora ići u zagradu. Onda imamo jednako je, jedna kateta na kvadrat plus druga kateta na kvadrat, znači x na kvadrat, svejedno je koja kateta ide prva, recimo da ovu uzmemo prvu, pa plus 2x na kvadrat. Dakle, nama je cilj sad odavde dobiti koliki je x. Kao što vidimo, dobili smo u stvari jednu jednadžbu, nepoznanica x nam se pojavlja na dva mjesta, i da bismo izračunali taj x, prvo idemo napraviti ono što se može napraviti u ovoj jednadžbi. Znači, jednostavno pogledajte malo tu jednadžbu i što se u njoj može sad srediti. Kao što vidimo, ovdje imam neku zagradu na kvadrat, pa ću kvadrirati tu zagradu, a i ovdje imam zagradu na kvadrat, pa ću i ovdje kvadrirati. Krenimo redom. 3 na kvadrat je 9 puta korijen iz 5 na kvadrat, korijen i kvadrat se ponište, pa ostaje 5. Jednako prepišem, x na kvadrat, tu nemam što sređivati pa samo prepišem x na kvadrat, plus kvadriram ovu zagradu, 2 na kvadrat je 4, a x na kvadrat je x na kvadrat. Sad opet pogledam ovu cijelu jednadžbu i pitam se što ovdje mogu srediti. Kao što vidim, tu imam množenje, 9 puta 5, to mogu izračunati, a na desnoj strani mogu zbrojiti ove x na kvadrat. 9 puta 5 je 45, a na desnoj strani x na kvadrat plus 4x na kvadrat je 5x na kvadrat. Opet pogledamo što smo dobili. Mogu li ovdje nešto još srediti? Odgovor je da baš i ne mogu. E sad se sjetim što ja želim iz ove jednadžbe. Ja želim dobiti x. Da bi dobila x, taj mi x mora biti na lijevoj strani. Dakle, sad ću zamijeniti strane, pa ovaj 5x na kvadrat prepišem lijevo. Jednako je, a 45 ide desno. Opet se sjetim da ja želim dobiti x, dakle uočavam da mi tu smetaju i petica i kvadrat. Prvo ću se ovog broja 5 riješiti. Budući da mi se tu skriva množenje s tim brojem 5, radit ću ono suprotno, znači sve ću podijeliti sa 5. Odnosno i lijevu stranu jednadžbe dijelim s 5, a isto tako i desno. Kad 5x na kvadrat podijelim sa 5, ostaje x na kvadrat, a desno 45 podijeljeno sa 5 je 9. Jesmo li sad dobili rješenje? Odgovor je da nismo. Dobili smo x na kvadrat, a nas zanima koliki je x. Kako ću iz x na kvadrat dobiti x? Pa tako da radim suprotnu računsku operaciju od kvadriranja, a to je korijenovanje. Dakle, vadim korijen iz lijeve i iz desne strane. Kad izvadim korijen iz x na kvadrat, tu mi ostaje x, a korijen iz 9 je 3. Oni koji su uspješno savladali rješavanje kvadratnih jednadžbi, ovdje su se sjetili da tu može ići plus minus 3 kad rješavamo ovakvu kvadratnu jednadžbu. Jer i minus 3, kad ga uvrstimo ovdje, minus 3 na kvadrat će dati 9. Međutim, u ovom zadatku tu ipak neće ići plus i minus, to jest ostaje samo pozitivno rješenje. Jednostavno zbog toga što, pa moramo se sjetiti što nam je ovaj x u ovom zadatku. Pa x nam je duljina stranice. Može li duljina stranice biti negativan broj? Odgovor je da ne može. Dakle, duljine su uvijek pozitivni brojevi. Dakle, kad rješavamo geometrijski zadatak, ako nam x označava duljinu, onda jednostavno pamtimo da ta duljina ne može biti negativni broj. Dakle, ako mi tu ispadaju dva rješenja, pozitivno i negativno, jednostavno se sjetim da zbog prirode tog broja x, zato što je to duljina,
ne može biti minus. Dakle, jedino rješenje je pozitivno. A kad u zadatku ne bismo imali geometriju, nego jednostavno kad bi imali ovakvu jednadžbu, onda bi moralo ići plus i minus. Ali ako je x nekakva duljina, onda ide samo plus. Dakle, ovime smo dobili koliki je x. Budući da je zadatak odredi nepoznate stranice, sad ćemo taj 3 umjesto x-a uvrstiti tu da vidimo kolike su nepoznate stranice. Dakle, budući da je x 3, onda je ova stranica jednostavno jednaka 3, a ovdje kad uvrstim imam 2 puta 3, a to je jednako 6. Mjernih jedinica ovdje nema. Da su ovdje zadane neke mjerne jedinice, one bi išle i kod kateta. Evo, time smo riješili jedan ovakav zadatak. Dakle, još jednom da se podsjetimo. Ako su na dvije stranice nepoznate, ali se isto slovo pojavljuje u njima, onda treba napisati onu osnovnu jednakost Pitagorinog poučka, dakle bez korijena, a zatim to isto zapisati u ovim oznakama. Nakon toga uočavamo da smo ovdje dobili jednadžbu, dakle jednostavno pojavljuje se neka nepoznanica x, cilj nam je izračunati ju. Kod rješavanja jednadžbe nema nekog recepta što ćete u kojem koraku raditi, već jednostavno gledajte što sve imate u toj jednadžbi i što tu možete srediti. Dakle, prvo je to, sredite sve što se može. Evo ovdje smo kvadrirali ovu zagradu i ovu, nakon toga kad smo pogledali što se tu može srediti, ovo se moglo množiti, ovo se moglo zbrojiti. E sad, tu nije bilo nekog posebnog sređivanja, onda se jednostavno sjetimo da nam je cilj dobiti x. Pa da bih dobila x, on mi mora biti na lijevoj strani. Znači, zamijenili smo strane i onda se rješavamo svega ovog što nam smeta uz x. Dakle, podijelili smo s 5, pa smo korijenovali i na kraju smo dobili koliki je x i to smo uvrstili i dobili stranice ovog trokuta. Evo nas i na idućem zadatku. Od nas se opet traži da nađemo duljine svih stranica trokuta. Dakle, jedna duljina nam je poznata, a dvije nepoznate. Kao što smo već rekli, ako su nam dvije stranice nepoznate, ali povezane istim slovom, krećemo od one osnovne jednakosti Pitagorinog poučka, s tim da ju stavim u zagradu, jer ovdje nemam te oznake. Sad ju idemo zapisati u ovim oznakama. C na kvadrat i hipotenuza na kvadrat. Dakle, tu je pravi kut, hipotenuza je nasuprot, znači ovo moram kvadrirati. B plus 6 u zagradi na kvadrat. Jednako je zbroju kvadrata kateta. Katete su b i 12, znači b na kvadrat plus 12 na kvadrat. Može i obrnuto kad je plus. Rekli smo, kod ovakvih jednadžbi jednostavno morate pogledati u nju i razmisliti koji dio se da srediti. Pa prvo se idemo riješiti ovih kvadrata koji se možemo, znači idemo kvadrirati ovdje zagradu. Budući da je tu u zagradi zbrajanje, ovo neće biti samo b na kvadrat plus 6 na kvadrat, već ide ona priča o prvom i drugom. Dakle, prvi na kvadrat je ovaj b na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi. Znači dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. 6 na kvadrat je 36. Time sam kvadrirala ovu zagradu lijevo, došli smo do jednako. B na kvadrat nemam kako srediti, njega samo prepišem, plus, a 12 na kvadrat mogu izračunati, to je 144. Sad opet pogledam što se sve ovdje može srediti. Evo, ovo mogu izmnožiti. Dakle, b na kvadrat plus 2 puta 6 je 12, puta b je 12b. Dalje prepišem plus 36, jednako je i ovdje nemam što srediti, znači samo prepišem. Sad opet pogledam cijelu jednadžbu. A što ću sad? Sad ćemo sve nepoznanice prebaciti na lijevu stranu, dakle sve b-ove na lijevu stranu, a sve ostalo na desnu. Nepoznanice su mi b na kvadrat plus 12b i ovaj b na kvadrat. Ovi koji su bili na lijevoj strani i ostaju, njih ću samo prepisati, a ovaj koji se seli s jedne strane na drugu, on mijenja predznak. Dakle, prepisujem b na kvadrat plus 12b, ovaj mijenja predznak, to je minus b na kvadrat, jednako je. Sad ovaj koji je bio na desnoj strani, njega samo prepišem, 144, a ovaj se seli s lijeve na desnu pa mijenja predznak, minus 36. Sad idemo srediti ovo na lijevoj strani. B na kvadrat i minus b na kvadrat se ponište. Ovdje ostaje 12b, a na desnoj strani mi ostaje 144 minus 36, to je 108. Pogledamo što smo dobili. Cilj nam je dobiti b, znači smeta mi ovaj 12 pa ću podijeliti sa 12. Dakle, b je jednak, 108 podijeljeno sa 12 je 9. Jesmo li time gotovi? Pa jesmo. Dobili smo baš čemu je jednak b, znači b je jednak 9.
Sad se vratimo na skicu. Zadatak nam je naći nepoznate stranice, odnosno njihove duljine. Dakle, b je jednak 9. A gore kad uvrstim, tu imam 9 plus 6 i to je jednako 15. Evo, i time smo saznali duljine svih stranica ovoga trokuta. Evo nam i dva zadatka za vježbu. Dakle, sad predlažem da zaustavite video, da si precrtate, odnosno preskicirate ova dva zadatka, sami izračunate koliki je A u njima, a nakon toga ponovo pokrenite video i provjerite svoj postupak. Ajmo, zaustavite video sad. I evo nam i rješenja ovih zadataka. Nadam se da ste sve uspješno riješili i da ste dobro savladali i ovo gradivo. Lijepi pozdrav svima!